U studiju pozdravljam Darka Pavičića, novinara Večernjeg lista koji godinama prati status Međugorja. Dobro večer. Dobro večer. Najprije su mediji prenijeli dio intervjua u kojem je Papa opet spominjao poštanski ured, a samo dan poslije stigla je vijest o papinom izaslaniku za Međugorje. Kako to možemo protumačiti? To je najbolja potvrda da se zloupotrebljavaju papine riječi. Papa kad je spominjao gospu iz poštanskog ureda, nikada nije spomenuo Međugorje ili gospu međugorsku. Na koga je onda mislio? Mislio je na razno ukazanja, takozvana ukazanja koja se događaju diljem svijeta. U ovom posljednjem intervju mislio je na brojna ukazanja koja se događaju u Americi, a koja je kakva. Dakle, nitko još to nije istražio kakva su to kazanja. On nikada nije govorio o Međugorju. O Međugorju je govorio izrazito ozbiljno i sa vrlo velikom brigom. Primjerice, kada se vraćao iz Sarajeva, kad ga je kolega Tomašević u avionu pitao što je s Međugorjem, on je rekao tada da je dobio nalaz od kongregacije za nauk vjere, da će ga proučiti i donijeti svoj status. Ili primjerice, kad se susreo sa spomenutim provincijalom u prvom prilogu, fra Miljenkom Štekom, rekao mu, molite da sam dobro odlučio o Međugorju. Dakle, poštanski ured, gospa i Međugorje, papa nikad ih nije doveo niti u jedan kontekst. To su naprosto zlonamjerne stvari, a to se najbolje vidjelo upravo sljedećega dana, kada je stigla vijest iz Vatikana i znakovito došla je na blagdan gospe Lurdske. Vi znate da crkva jako, jako dobro pazi na datume kad što objavljuje. Dakle, takva vijest iz Vatikana stiže na blagdan gospe Lurdske, dakle priznanja, ukazanja koja su priznata dakle, službeno crkve, stiže na takva vijest, dakle, da Vatikan vodi posebnu brigu za Međugorje na način da papa šalje svog posebnog delegata i izaslanika. Danas je u priopćenju iz Svete stolice istaknuto da papin izaslanik ima pastoralnu misiju, ima pravo uvida u sve, zapravo kao da će u Međugorju biti i papa. Koji je papin motiv za to? Njegov status je vrlo zanimljiv. Dakle, on nije vizitator, on ne dolazi u kontrolu. Njegov status, dakle, on nije niti upravitelj, kao što se očekivalo, će možda upravljati u Međugorju, dakle tamo još nije svetište međugorsko, pa ne može. On je nešto između, dakle on će imati uvida u sve, u status svetišta, u odnos sa biskupom, u odnos sa vidiocima, što je jako važno, u odnos sa hodočasnicima. Ulazi upravo onaj pastoralni dio koji u Međugorju zapravo je najneupitniji. On doista odlično funkcionira. Dakle, imate redove pred ispovjedalnicama za ispovjed, imate krunicu, svetu misu, dakle euharistiju, nakon toga klanjanje, križni put na Križevcu i tako dalje i pojedinačne odlaske ili grupne hodočasničke na Podbrdo i na Križevac kao dva punkta koji su tamo. Dakle, taj pastoralni dio vrlo je zanimljivo, jako dobro funkcionira. Očito je da se želi staviti posebna briga i posebna pažnja u ovom trenutku kako Međugorje voditi dalje i to iz vatikanske perspektive. Znakovit je i izbor čovjeka koji je posebni izaslanik u Međugorju. Em je Poljak, dakle Poljak koji je na tragu pape Ivana Pavla II. Koji je sam rekao da nije papa, da bi odavno bio sjedio u ispovjedalnici u Međugorju ispovjedao. A još je zanimljivije da je bio izaslanik, odnosno vizitator u Ruandi, u vrijeme dok su u Ruandi trajala ukazanja. Naime, Međugorje i Ruanda imaju nekih sličnosti, a to su recimo da je pet mjeseci razlika između ukazanja 81. u Međugorju i Ruandi. Također u Ruandi je bilo nekoliko vidjelaca, vidioca, dakle nije isto kao u Međugorju da ih ima šest. I s time što su ukazanja u Ruandi službeno priznata. Dakle, dolazi netko tko je rekao, dakle sam monsignor je rekao, Henik rekao, dakle da nije nikada bio u Međugorju i da je situacija tamo kompleksna i složena, mora se s njom upoznati, ali je bio u Ruandi i imao je priliku susresti se s takvim fenomenom. Ne? Iz te, mogli bismo reći, znakovitosti, možete li zaključiti da Međugorje čeka sličan put kao i Ruandu? Pa ja slutim da. Situacija je doista sada pod brigom Vatikana. Ono što je pokazao papa na ovaj način je doista jedna očinska briga i pažnja prema Međugorju. Dakle, da se sa Međugorja skinu sve one anateme, sve one zle misli, dakle sve ono što ga prati na neki način što mu oduzima onaj status koji ono ima. Dakle, čini se da je papa doista uzeo pod svoju kontrolu Međugorje, poslao je najbolje ljude tamo, dakle i cijelo ovo vrijeme nad Međugorjem traje jedna velika, velika istraga, što javna, što tajna, dakle, i ima sve informacije koje treba imati. I na kraju će se u procesu koji ne mora biti kratak, a zašto bi bio kratak, dakle, možda nakon nekog dužeg vremena, će se doći do određenog statusa koji će biti zadovoljavajući za sve. Hvala vam lijepa na gostovanju u Trećem dnevniku.